sada. Mama! Hoćeš molim te sjeti? Hvala. Lijepi, mama. Mama. Molim te me ostavi na miru u cajtu ako sam svačaš. Mama. Uništila si mi sve kaputom, ništa ne stane. A mama, jer mogu dobiti onaj kakav imaju Ana i Mauricija? Što, raj? Raj? Ne, mama, raj. Pa to mogu dobiti svaki dan. iPhone 4S. Ne može! Antonio. Joj, daj, Lara, molim te. Molim te, Lara, nemoj me zezati. Prije mjesec dana si naručila rozi mobitel sa šljokicama, obišla sam cijeli svijet da ga dobiješ i si ga dobila? Jesi. Ne možeš svaki mjesec imati novi mobitel. U ostalom, na onom kilometarskom popisu za Djeda Mraza nema više mjesta, u redu? A mama, ja ću prolupat kad mene Ana i Mauricija počnu zvati za svojih novih iPhona. I onda će to izgledati ovako. Poklara, kak si? Stari mobitel, ništa ne čujem. Ljubavi, slušaj me. Djed Mraz ima 100 godina, u redu? I ne može ti donijeti sve što želiš. Ja ga nikad nisam ništa tražila, a mogla sam ga tražiti recimo muža koji ne živi u Francuskoj kod tvoj tata pa bi zajedno provali Božić. Pa nisam. Pa znaš šta? Sama si pitaj Djeda Mraza jer ja neću. Ajde ovako. Lara, prestani cvili. Lara, prestani. Okrene, uskrižu savjetića, poznaćeš, prestani. Prestani. Prestala je djela. Znam te pore. Apa! Novi elementi! Kapelje po podu! Dobro! Dobit ćeš taj iPhone, samo me pusti na miru, može? Dobit ćeš, ljubavi, ajde, mama te volim. Jedi nešto, naruči iz kineskog, pol. Mama, maska za iPhone! Evo bio je to ulomak iz predstave Božić 7D. Dođite vi sa mnom, gospodine Ester, dobro jutro. Lijepo vas pozdravljam, dakle, Jurica Ester pisac, Petra Radin glumica, umjetnička voditeljica, dobro jutro. I Lara Škrinjar glumica. Gospodine Ester, ja sam šokiran, ja se nadam da se na kraju ove predstave ipak dogodi neki obrat, da imamo malo dobrote, jer ovo je prestrašno. iPhone, maska za iPhone. Upravo to, prestrašno. To je bila zapravo i ideja cijele predstave da prikažemo kako danas vrijednosti Božića su zapravo užasno materijalne i prije svega smo htjeli skrenuti pažnju kroz cijeli ovu priču počinje sa ovakvom jednom materijalnom stranom Božića, a završava sa jednom totalno drugom, onom duhovnom, ljubavnom i ono što Božić zapravo treba biti. Vjerujem da ste zbog toga i odabrali temu ljubavi. Tako je. Jer smo se previše zanijeli u... Upravo to. Cijeli povod predstave je bilo kad je jedna mlada djevojka, Ema, a usput moja čerka željela za ovaj Božić samo ljubav. I to je onda mene ponukalo da zapravo cijela ova predstava ne nastane. Evo divno sam, stvarno u ovom svijetu kilometarskih popisa. Petra, dakle, gdje se predstava sve izvodila i možda kakva se vi kazališna družina da nam opišete? Veselo. Mi smo kazališna družina, privatno kazalište Tvornica Lutaka, inače se nalazimo u King Bridge, Jurišićevoj 6, tamo imamo subotnje matineje. Veselimo se, radimo posao koji volimo, hrpa entuzijasta koji idu po svuda, od škola, vrtića, bolnica, pučkih učilišta, na trgove, idemo svugdje, evo svugdje, gdje dođemo, stvorimo kazalište. Tko je sve radio na predstavi? Zanimljivo je i sam način na koji ste radili, to je bio modern proces koordiniranja, kako mi kaže u ovom... Da, mogli smo nazvati to Skype produkcijom, zato što baš ti ljudi koji su trebali su se našli u toj predstavi. I unatoč kilometrima gdje su bili udaljeni, recimo Vladimir Pintor, naš redatelj, on je u Osijeku, Kristina Bajza-Marčinko živi u Dubrovniku, oni su svi snimali koreografiju, ili smo se preko Skype-a vidjeli, napravili smo predstavu ljubavi, jer baš ti ljudi su trebali biti, to su ljudi koji su se baš trebali naći u predstavu ljubavi. Zašto? To je naš razlog, ali to se osjeti u predstavi. Lara Škrinjar, glumica, već viđeno lice, bila je junakinja HTV-ovog dokumentarca Uporna Lara, to je bila priča o tebi, ali kako ti se sviđa gluma u kazalištu? Ljepše mi je glumiti u kazalištu, stati pred dječicu i igrati zapravo s njima kroz jednu predstavu, to je stvarno prekrasno. I ja bi sam sretna i zahvalna Petar što mi dala ovu priliku. Prepoznaš se u liku Lare? Malo. Vidim da još ovdje ima, kad ovo dođe? Pa to je početak predstave, malo su gole, nisam imala robice za njih, ali mislim da se sve curice vole igrati s barbikama i kad su male vole sve roze i vole sve što imati. Vi inače profesionalno ste bavite pisanjem ili sad sam